Na 14 umjetničkih fotografija uz vodna bogatstva prikazano je bogatstvo narodnih nošnji iz svih krajeva Bosne i Hercegovine. Nakana autora je pokazati i kako voda prožima cijeli ljudski život. Kako nas ona čisti, pere, štiti, brani, hrani, kako oko nje pletemo legende, čuvamo tajne, koliko je ona od vjerskog rituala u kome ona izuzetno važna, pa do onih legendi koje su sastavni dio ljudskog života bile i ostale. A legenda je i danas sastavni dio ljudskog života, samo je dobila urbanu notu. Poručili su autori izložbe te dodali da ih iznimno raduje činjenica da je ona dobro prihvaćena od svih BH naroda. Nakon Livna, voda u tradicijskoj kulturi Bosne i Hercegovine nastavlja svoj put po bosansko-hercegovačkim gradovima i školama.